Lucija Perojević, keramičarka, primijenjena umjetnica s najljepšim stanom, odnosno pogledom u gradu Dubrovniku. Imate li vi što dodati ovom uvodu vezano uz vašu profesiju ili uz ljepotu i položaj vašeg stana? Pa dodat baš nešto i nemam, nego mogu, u stvari mogu dodati to moj osjećaj življenja ovdje. A to je taj da u meni budi moju kreativnost i zaista mislim da živim na mjestu punom pozitivne energije. A to je, kao što vidite, ovdje su na tri strane su otvori i moj pogled ujutru čim se digne je pogled prema moru, prema Svetom Ivanu, Dominikancima, Revelinu i ja jednostavno tu se osjećam predivno. Najvažniji dio dana je kafa. A, to je. Kažete mi gdje popijete? Ovako, čim je toplo, znači danas nam je hladan dan, ali moje mjesto gdje pijem kafu je na Skalinima od moje terase. I pogotovo je užitak ujutru kad nigdje nikoga nema. Kad je sve mirno, kad sve utihne, onda je to jedan razgovor mene, mora i moje intime. I tu započinje moj dan, moje razmišljanje što ću tog dana učiniti, neću, ili jednostavno jedan relaks i mirnoća, i tako da to skupljam da mogu taj dan provesti onako kako ja hoću. Vama Saloča nije samo Saloča kao za okupljanje prijatelja i obitelji. Vama je Saloča ujedno i radni prostor. Imate mjesta, to nije problem. Samo me zanima zašto ste tako osmislili. Pa ovako, da, ovaj prostor je faktički ima nekoliko funkcija. Znači, ovo je prostor gdje blagujem, gdje kuham, gdje se odmaram, gdje gledam na kraju televiziju, gdje je moj radni stol, gdje radim, moja keramička peć, onda opet tu su druženja, tako da je to je jedan centralni prostor koji je živ na mnogo različitih načina. Vidjela sam tamo keramičku peć. Da. Kad obično radite? Pa ovako, jesen i zima je vrijeme kada ja radim. Zašto? Iz razloga što tada grad utihne. I to je vrijeme, jer svakome umjetniku je bitan mir. I ljeti i od proljeća do nedavno ova kuća je bila puna prijatelja, gostiju, mojih sinova, njihovih prijatelja itd. I jednostavno jedan umjetnik ne može u takvom jednom okruženju gdje je puno ljudi se isključiti i raditi. Dakle, ovo je vrijeme moje sad. Kad sam prvi put došla na vašu taracu, prvo sam pomislila vjerojatno je krcata kad je otvaranje ljetnih igara. Da, kad je inače je ljeti ta taraca puna. Ljudi jako rado dolaze ovdje i lijepo se osjećaju. Jer na neki način vi ste ovdje izdvojeni. Ova pozicija je, imate osjećaj da ste na brodu. I jer je taraca dole uranjena u more, a kad je otvaranje ljetnih igara, onda svi dolaze, prijatelji, poznanici, od moje djece, moji gosti, tako da je to vrlo, vrlo živo i veselo. Priznat ćete da ova pozicija nije baš svakakva i obična. Na koji način zvukovi, boje, mirisi utječu na vašu kreativnost? Pa već sam rekla da je sad jesen. Mm-hmm. I u stvari vrijeme kada nema gužve na moru, a to je vezano za kruzere, je moje vrijeme. Međutim, živjeći ovdje i ljeti i zimi, čovjek jednostavno se nauči, navikne na sve te zvukove vani, ali ja osobno volim kad je mir. I kad je mir, onda ja mogu više raditi, da. Ništa mi ne odvlači pažnju, a ovako normalno ljudi smo, kad je vani nekakav šušur, da. Pa povirimo što se dešava. Ko ide na lokrum, ko se vraća s lokruma, tako je pa malo. Tako s kim se vraća? Pa to isto, da. To je zanimljivo.
Vi ste članica Lions kluba Sveti Vlaho. Recite nam koje su vaše akcije i u kom smislu ih provodite? Članica Lions kluba Sveti Vlaho sam već dugi niz godina, ali i moram reći to da je Lions klub Sveti Vlaho prvi Lions klub u Hrvatskoj. Mm-hmm. I koji je nastao zahvaljujući gospodi Bebi Gugić iz Italije, i to je bilo ono poratno vrijeme 91. druga, i stvorili su se ljudi koji su vidjeli tu jednu divnu ideju i uključili su se, i tako je, znači od Dubrovnika je krenulo dalje. Tako da u Hrvatskoj mislim da je negdje oko 1200 ljudi uključeno. Ali eto, Dubrovnik je prvi, mi smo prvi. U Lions klubu se osjećam jako dobro, korisno. Svi članovi Lions kluba svojim sredstvima pomažu drugima. Znači, odvajamo za potrebite. Svake godine radimo dosta dobrih akcija. Mislim da je ta jedna vrlo vrijedna akcija koju svake godine pred Božić radimo u trgovačkom centru PEM, gdje skupljamo hranu i sve ostale kućne potrepštine za potrebite našega grada. Tako da svake godine spakiramo jedno stotinu paketa. U prosjeku negdje oko tisuću i po, dakle u stvari tonu i po hrane se skupi, i na taj način pomognemo ljudima koje je potrebno. Uglavnom, smisao lajonizma je taj da se ono, po Božjem, neka ti ljevica ne zna što radi desnica. Da. Znači, mi se nigdje ne ističemo, nismo medijski eksponirani, jer mislim, ako činite dobro djelo, nisu potrebne baš ni kamere. Sad ste nedavno bili. Pa stalno smo, mislim, mi godinama, mi 23 godine skrbimo o slijepima. Mi smo uredili njihove prostorije. Radili smo aukcije i sve to. Znači, evo, sad smo, da, uvijek, evo, sad je neko večer bila donatorska večer, što je Caritas organizirao, baš za udrugu slijepih. Naš klub, na primjer, mi smo se odlučili, umjesto našeg sastanka, da idemo na tu večeru, da kupimo karte. Znači, nas je 20 nazočilo toj večeri i pomogli smo na taj klub. Donirali smo, osim toga, slike, donirali smo keramiku. Tako, to su neke stvari koje se rade, ali zaista sa velikim zadovoljstvom. Godinama ste radili s osobama s problemima u razvoju. Recite nam koliko je to trajalo i kako je to zapravo, je li završilo ili još uvijek imate neke veze? To je centar Josipovac, međutim, ja sam radila još dok je centar bio Čempresa. Tako da sam 15 godina vodila likovnu radionicu i s njima sam radila, stvarno sam bila sretna radeći s takvim osobama. I moj rad s njima i doticaj je samo mene oplemenio, i jednostavno ja nemam riječi što sam ja dobila od njih. Ono što sam ja dala njima je meni strostruko vraćeno. Ja vam vjerujem. Da. Što vas je nakon bavljenja ekonomijom okrenulo sasvim na drugu stranu, na umjetnost? Znate što, Dubrovnik je za ljude koji su kreativni i koji imaju u sebi taj definitivno Božji dar, je toliko inspirativan. Ja sam imala taj talenat. Moj brat je akademski slikar, moj otac je bio stvarno samouki, dobar i slikar i kipar. I dolaskom u Dubrovnik ja sam se našla u društvu sa gospođom Majom Pecarić, sa jednom krasnom ekipom u Lapadu, gdje su bili, nažalost, pokojni Dragutin Fradl i gospođa Karin Fradl,
koji su okupljali tako jedan krug ljudi, kreativaca, koji su imali osjećaj za tu glinu i moj doticaj s tim je bila ono, fascinacija do kraja. I odatle je sve krenulo. Onda sam bila u Zagrebu, iza toga sam bila sam u Italiji, u Nove di Bassano, gdje sam isto tako ostala fascinirana sa tom keramikom i načinom kako se to tamo radi i koliko oni unikatno djelo svoga djeda, jer uglavnom svi su već negdje treća generacija i manje više, oni više ne rade te unikate, nego reproduciraju. Ali mislim, to nema tih novaca gdje bi oni prodali taj unikat. Da, nisu vam htjeli ni neke tajne svoje pokazati? Ne, nikako. Ja sam tamo boravila kao na jednoj edukaciji, specijalizirala sam ovo što sam ja naučila ovdje. I sjećam se, bila jedna delegacija, išli smo u Nove di Bassano u jednu tvornicu keramike, a uglavnom, samo da pojasnim, to mjesto ima 5000 stanovnika, od toga je 20 privatnih tvornica keramike i to su sve obiteljske tvornice, to je već negdje treća generacija gdje oni rade. I mislim, svi fantastično rade, oni su pokriveni Evropom, pokriveni su, oni rade za istok i tako da sam ja ostala fascinirana, mislim, kojom sam brzinom to sve radi. I kad smo bili u posjeti u toj tvornici, vlasnica tvornice nam je sve to pokazala i ja sam isto bila fascinirana tom brzinom kako se to radi i tim poštovanjem tog prvog unikatnog rada koji je neko, taj djed ili pradjed napravio. I ja sam pitala da li bi mogla pogledati unutra u tvornicu kako se radi. Ona je rekla da ne dolazi u obzir. I niti sam mogla uopće ući i meni nije bilo jasno zašto. Zašto? Nisu me pustili iz razloga da ne bi ja slučajno iskopirala, što mi je bilo tako smiješno. I onda kad vidim, meni su stotine otišlo unikatnih predmeta po svijetu u bescijenje. Da. U bescijenje. Ali mi nismo... I sjećam se, tako sam bila puna entuzijazma s tom Italijom, pa onda planova, kako bi bilo divno u Dubrovniku, jednu malu manufakturu napraviti, ali nijedan umjetnik nema sredstva za to. Onda sam ja, to je bilo nekih prije desetak, više, 15 godina, sam pokušala razgovarati s jednim ljudima koji su imali nekakvu banku, otvoreno. I ja, da li bi financirali to, da li bi to je dugoročan jedan projekt i tako. Ja sam dobila odgovor da, mislim, da ne dolazi obzir da oni imaju bolji projekat, a taj bolji projekt je bio Mi iz Dalmacije. I što imamo dalje govoriti? Tada. Pa imate i vi neku svoju mis, primjerice jaslice koje ste napravili, to je stvarno na diku i ponos. To je bilo 1995. je li tako? Da, 1995. i te su jaslice. Mislim, tu sam baš onako, nekako sam se, pogotovo što su to bile te godine, osjećala jako nekako sretna. Zato što su te jaslice završile na izložbi u Rimu. To je bila, mislim da je to bila 20. godišnjica izlaganja svjetske izložbe u Rimu pod pokroviteljstvom predsjednika države. I ta izložba je bila žirirana. I sad Hrvatska je se prvi puta predstavila na toj izložbi gdje je bilo 120 zemalja. Kako su došli do tih mojih jaslica, neko je vidio iz Etnografskog muzeja i oni su slali u Rim nekoliko predloga. Mislim da je bilo 10 predloga iz Hrvatske. Eto, ja sam imala tu sreću da sam prošla taj žiri i one su izložene. A meni je posebno to zadovoljstvo što je to prvi put Hrvatska izašla na tu izložbu. Trenutno će te jaslice biti izložene 6.12. u Etnografskom muzeju u Zagrebu.
jer sada rade jedan presjek ovoga povijest jaslica u Hrvatskoj, pa će tako u okviru toga i te jaslice iz Dubrovnika, koje inače su vlasništvo Dubrovačke katedrale, a moj autorski rad, biti gore. Vi ste izlagali s bratom svojim u kolovozu, čini mi se. E, to je jedna izložba koja mi tako budi sentimente, a i s druge strane tugu, jer zadnja izložba u galeriji Sebastian, neprežaljenoj galeriji Sebastian, je bila izložba moga brata i mene. I mislim, tu sam jako tužna da se nije našlo načina da galerija Sebastian opstane na nivou kojem je bila. Jer mi danas jednostavno nemamo gdje izlagati ovoga. I grad, ne znam što bi rekla, grad, kultura u gradu, nema sluha, definitivno, na bilo kojoj razini. Sluha se ima ovako za sajam, znači za suvenire, da, koji su, ja mislim, neću loše govoriti ništa o nikome, ali to da je prezentacija Dubrovnika, to je stvarno, to je tako ponižavajuće za ovaj stoljetni grad. Mislim, grad pun umjetnika, preko stotine umjetnika je ovdje sa referencama mladih. Da li ko zna uopće za mlade ljude koji su završili akademiju? Gdje to oni mogu izlagati? Nigdje. Znači, postoje razne razine umjetnosti ovdje, umjetnika. Govorimo o likovnoj, o primijenjenoj, o umjetnosti. Mi smo imali jednog Slavina Tolja koji imao jedan avangardnu jednu ekipu i oni su to sjajno radili. Mislim, taj čovjek je morao otići. I znači, izgubili smo taj tu vrstu kvalitetnih ljudi. Da. Postoje ljudi koji, umjetnici, koji, to smo govorili o konceptualnoj umjetnosti i tako, ali jedna generacija mladih, znam da su četiri umjetnice koje završile akademiju, one su otvorile na Babinom Kuku jednu galeriju gdje bi one mogle to nešto pokazati, međutim morale su je zatvoriti. Isto kao što sam ja morala zatvoriti moj atelje na Pločama, jer jedan umjetnik danas jednostavno nema, ne može plaćati najam, ne može, jednostavno to je van pameti. A mislim da grad Dubrovnik da se prezentira samo s tim kineskim suvenirima, sa babuškama, mislim. Da. I meni je žao što stvarno Dubrovnik, definitivno političari u Dubrovniku od prvog do zadnjeg, nikakvog osjećaja za umjetnost nemaju, ali evo sad vratimo se na donatorsku večer, vratimo se za bilo koje večeri, da, koga se zove? Umjetnike se zove da daju svoje radove. Mislim, ti umjetnici ne sjede niti na tim ručkovima, niti, jer taj umjetnik je, mislim, to je nevjerojatno. Šta god se dešava, idemo, napravit ćemo ovo, onda se zove umjetnika, daj ovo, daj. I taj umjetnik da. Ali taj njegov rad je bezvrijeđen. Yes. Mislim, taj umjetnik svoj rad, znači, od 2000, od 5000, od 10.000 kuna daje. Rado daje. Ali to, mislim, to jednostavno nema. Ti ne vidiš da to, da se to cijeni. Da, da. Tako da je taj rad potpuno bezvrijeđen. I onda, mislim, gdje da izležem? Ja sam sretna, ja uopće nigdje ne dajem svoje stvari. To je ozbiljno. Ja sam imala moju keramiku Sebastian. I gotovo. Sebastian je zatvorio i ja sam zatvorila. Znači, meni ljudi koji žele vidjeti moju keramiku, mislim, oni dođu kod mene doma i to je to. A ovakvih kao ja ima sigurno puno. Ne mislim, keramičara nema baš u Dubrovniku, ali likovnih umjetnika. Da.
Gospođa Lucija, hvala vam što ste nas primili u ovaj prekrasan dom i što ste nam dušu otvorili. Hvala vama puno.